Bok ljudi, ja sam Dennis i dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj kanal. Znam da se pitate zašto nosim šal i da, pričat ću i o tome između ostalog. Svakako ostanite sa mnom i nakon intra. Ok, evo nas natrag i odmah za početak objasnit ću zašto nosim šal oko vrata. To je zato što već danima čekam da mi tumor s brade ode, šalim se, nije tumor, ali izgleda kao tumor. I Medo je bio taj pametnik koji mi je rekao da stavim šal. Uglavnom, prije nekoliko dana izbio mi je ogroman prišt. Ne znam jesam li se već hvalio po pitanju toga ili ne, vjerujem da jesam u nekom od prethodnih videa, ali za vrijeme puberteta, kad je svima koža katastrofa, ja nikad nisam imao prišteve. I možda baš zato, zbog svih tih hvaljenja, Bog me danas odlučio nagraditi sa prištem koji se nalazi ovdje i doslovno izgleda kao da mi tumor raste ispod brade. Ne, zapravo najbliže tome kako ovo izgleda bi bilo ovo. Ok, sad kad smo objasnili taj misterij i zašto ću vrlo vjerojatno do kraja videa nositi šal, vrijeme je da pređem na nešto puno važnije i puno bitnije, a to je da prešli smo 300.000 kokića. Znači, evo ljudi, trenutno mi se ruke tresu i trenutno me hvata anksioznost jer onak fucking ne mogu vjerovat da 300.000 ljudi prati ovo. Tako da eto, od srca veliko hvala svima koji su se pretplatili i svima veliko hvala na podršci ove zadnje skoro 3 godine. Iskreno, razlog zašto sam počeo snimati za YouTube kanal bilo je upravo taj bijeg od realnosti i mjesto kao nekakav ispušni ventil gdje ću moći izbacivati raznorazne kreativne ispade. Koliko su bili kreativni, o tom potom. Ali nebitno, bitno je to da onog dana kad sam počeo snimati za YouTube nisam mogao niti sanjati da ću jednog dana imati ovakvu podršku. Iako da sam već tada snimao ovako i sa šalom oko vrata skrivo prišteve, vjerujem da sad ne bi bio ni na 100 subscribera. Tako da veliko hvala još jednom, puno pusa od mene. U drugim vijestima, moj tata me mrzi. Dobra, ajde, ne mrzi me, ali ne želi snimati videe sa mnom i to je nešto što me muči već unazad nekoliko mjeseci jer smislio sam toliko dobrih videa, toliko dobrih challenge-a za koje vjerujem da biste vi uživali kada bi on snimao sa mnom, ali on ne želi. Ono što tražim je vaša pomoć da ga motiviramo i da odluči snimiti sa mnom video tako što ćete sada, upravo ovaj tren dok me gledate, u komentari dolje ispod videa napisati: "Tata Duško, snimi video s Denisom." I onda kad vidi 1000 takvih komentara možda ga to motivira i možda snimi video i ja ću biti najsretniji sin na svijetu. Znači evo ljudi, ozbiljno, nemate pojma kakav video i idealan challenge sam našao za njega. Vjerujem da biste vi umrli od smijeha i vjerujem da kad bi danas snimili taj video, već sutra bi bio na 1 milijun pretplatnika. Ali sad neću jer eto, on ne želi snimiti video. Ljudi, pišite u komentarje: "Tata Duško, snimi video s Denisom." Doslovno tako. U drugim vijestima, jesam li jedina osoba koju opterećuje pomisao da se bliži ljeto, a moje tijelo nije ni winter, a kamoli summer ready. Kad smo već kod toga, ne znam jel se sjećate, u jednom od prethodnih videa pričao sam o tome da mi je velika želja skinuti višak kilograma i dovesti tijelo u neku formu. Samim time, prije nekoliko mjeseci kupio sam si traku za trčanje koja doslovno stoji i skuplja prašinu. Prvih nekoliko dana nisam se mogao skinuti s nje. Bio sam ko na baterije, ko hrčak u onom svom kolutu, doslovno ko da mi život ovisi o tome. A sad zadnjih nekoliko mjeseci bježim od nje ko da mi život ovisi o tome. Nikako ne smijem zaboraviti spomenuti još jednu novost, a to je da sam napokon, hvala dragom Bogu, postao aktivniji na Instagramu. Ako me već ne pratite na Instagramu, učinite to odmah, zapratite me na ovo ime ili ovo, ne znam na koje strani će biti. Tako da svakako zapratite i bacite like na nove fotke koje su već krenule i na one koje će tek izaći, za koje je zaslužna jedna jedina Bibi Andy koja je bila doslovno 4 dana kod mene i 3 dana smo proveli fotkajući se. Čak sam započeo snimati jedan vlog, tako da pustit ću vam kratki dio toga i taj vlog sam u jednom trenutku samo zaboravio nastaviti snimati. I znam da to što ćete vidjeti neće imati veze s vezom jer ni nema. Manje malo taj radio. Isuse! Hello ljudi, bok ekipa, kako ste? Dobrodošli na moj kanal, ja sam Denis, ako niste znali, moram fakat presat to govorit. Pa kao vloga, malo za promjenu. Mogla sam ja vlogat? Pa ti ćeš se svakako uključiti, ako ljudi zanima ovaj današnji dan iz tvoje perspektive, svakako će pogledati video na tom kanalu. Jer upravo smo skoro slupali Denisov auto. Znači, Bibi je krenula bez da je upalila auto i košnica joj nije radila. Spustila sam ručnu, da. Košnica joj nije radila i skoro se zabila u moj auto. Danas će biti ultra zanimljiv dan zato što danas idemo u... Mi idemo u Crikvenicu. U Rijeku. Danas idemo u Crikvenicu, radit ćemo nekakav foto session i odlučio sam Bibi vodit na cheesecake. Ti si odavljao da idemo mojim autom. Znaš šta, umoran sam više od vožnje. Od svih tih silnih sastanaka, brand dealova sa Jeffree Starom, ne mogu ja to. Još da imaš neki sastanak, nešto bi rekao. Onaj moment kad boli jer je istina. Bliži nam se ljeto pa smo odlučili nabaciti već sad neke ljetne fotke. Ja sam se odlučila baciti u more. Ajde molim te, baci se u more, želim snimiti kako te pojede morski pas. u Crikvenici? Tu ih ima kokić. Prije 2 godine su bijelu psinu upatili. I u Crikvenici i u Selcima. I u Bribiru. U mojoj kući. Denis, imaš lijep džemper. Jel da? Ovo je by the way njezin džemper koji mi se jako sviđa. I odlučio sam ga posuditi danas za fotkanje. I ja mislim da sam našao super lokaciju. Ovo je content. Bibi, ti nemaš pojma koliko jedva čekam ljeto. Ja sebi napravim ljeto. Di? Pa di hoću. Kako? Odletim. Sorry što smo svi onak nismo bogati kod tipa... Ljeto nam je... Kako komentiraš ovo? Jesi li zadovoljna sa odrađenim poslom do sada? Savršeno zadovoljna. Znači vidjet ćete jednu fotku od Bibi gdje je digla ruke u zrak kao nekakva porno diva i izgleda savršeno. Našli smo lokaciju, ali se Bibi ne sviđa njena obleka pa se išla presvući. Ali fora je lokacija, monak. Fora mjestašca. I upravo tu završava taj vlog i sigurno se pitate ok, zašto, kako, što se dogodilo, što te omelo, zašto nisam nastavio snimati vlog, zato što smo išli na cheesecake. A kad pred mene stavite cheesecake, ja ne znam za sebe. Za vrijeme fotosessiona prepoznalo nas je dosta ekipe i došlo se fotkati sa nama i hvala Bibi što je zabilježila ove prekrasne fotke, tako da eto kad god me vidite slobodno priđite, uvijek ću imati vremena za vas. Nakon cheesecake-a vratili smo se kod mene doma, krenuli uređivati fotke i pripremat feed. Da ljudi moji, feed, ja sam osoba koja mrzi feed i mrzi ljude koji imaju feed. Ali ja sam postao ta osoba. Ljudi se mijenjaju, deal with it. Ne znam koliko dugo će me to držat, ali dok me drži, hvala Bogu da me drži. Ostale dane što je Bibi bila kod mene nismo se više fotkali, samo smo igrali Crash Bandicoot, doslovno. Nismo se skidali s PlayStationa. Nemoj to objaviti. I onda je moja mama opet radila cheesecake. I pizzu. Uglavnom razumijete mnoštvo razloga zašto nisam bio skoncentriran na vlog. Ok, vratimo se sad na novosti. U drugim vijestima Shane je zaprosio Rylanda i ovaj je rekao da. Znači to je bila prva vijest koja me dočekala nakon što sam se probudio i otišao na Instagram, na Twitter i to je vijest koja me stvarno ugodno iznenadila. I kad kažem ugodno iznenadila, to znači da prvih sat vremena nisam mogao ustati iz kreveta zbog gušenja prouzrokovanog plakanjem. Ja sam jako emotivna osoba. Trenutno se u mom životu događa toliko toga što bih htio podijeliti s vama, ali nažalost još uvijek ne smijem. Samo ću vam reći da ima veze sa onim videom u kojem nabrajam želje koje želim ostvariti u ovoj godini. Neke se već ostvaruju, neke se već planiraju, neke su doslovno onak iza ugla i nemate pojma koliko sam uzbuđen, ali na svu sreću sve će to biti dokumentirano i sve ćete to vidjeti. I zanimljivo je kako je upravo jedna od želja bila da skinem kile, a ja pričam o tome kako izbjegavam traku, tako da eto za kraj ovog videa odlučio sam motivirati i vas. I sad ćete gledat najcringe i najjeziviju stvar ikada. Mene kako trčim na traci. Jeste li spremni? Ovo je moja traka za trčanje. I čas sad, već sam zaboravio koristiti ovo. Čekaj, samo malo. Jel to? Jel to? Ok, već mi je dosta. Ajmo malo mi to ubrzat. Ma šta postepeno, odmah, 12, najjača. 9 krmača, 9, 9, 9. Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would... Znate šta, poanta ovog videa je da nije svima suđeno da budu mršavi i nije sport za svih. Lakše je biti debel i sretan nego mršav i nesretan. Šalim se ljudi, to nije istina, mislim kakvi god da jeste, bitno je da ste sretni. Činjenica je da biti predebel nije baš najzdravija opcija, ali hej, ako nekog to čini sretnim, zašto ne? Nije zdravo biti ni youtuber, pa evo me. Stvarno ću nastojati poraditi na svojoj kondiciji i jednog dana kad ne budete gledali kako trčim na traci, možda izdržim čak duže od 10 sekundi. By the way, upravo montiram video i na pamet mi je pao jedan vrlo zanimljiv izazov za vas. Dakle, montiram video i primijetim da je u određenom trenutku me dotrepnuo. Za vas je izazov da pronađete minutažu i sekunde kad se to dogodi i pišite ih dolje u komentarima. To bi ljudi bilo to što se tiče ovog videa, ako vas je imalo motivirao. Svakako nabacite veliki like, pretplatite se na moj kanal, a mi se gledamo neki drugi put. Bok!